Blizu bijaše židovska pasha, stoga Isus uziđe u Jeruzalem. U hramu nađe prodavače volova, ovaca i golubova i mjenjače gdje sjede, i načini bič od užeta, te ih sve istjera iz hrama, zajedno s ovcama i volovima. Mjenjačima rasu novac i stolove isprevrta, a prodavačima golubova reče: nosite to odavde i ne činite od kuće oca mojega kuću trgovačku. Prisjetiše se njegovi učenici da je pisano: izjeda me revnost za dom tvoj. Na to se umiješaju Židovi i upitaju ga: koje nam znamenje možeš pokazati da to smiješ činiti? Odgovori im Isus: razvalite ovaj hram i ja ću ga u 3 dana podići. Rekoše mu na to Židovi: 46 godina gradio se ovaj hram, a ti da ćeš ga u 3 dana podići. No on je govorio o hramu svoga tijela. Pošto uskrsnu od mrtvih, prisjetiše se njegovi učenici da je to htio reći, te povjerovaše pismu i besjedi koju Isus reče.